zajedno obnavljamo vjeru u Krista umrloga, pokopanog i uskrsnog za naše spasenje. I mrtva će tijela ustati u posljednji dan. I oni koji su usnuli u Gospodinu pridružit će se njemu u pobjedi nad smrću. S tom sigurnošću uzdignimo Otcu jednodušno svoju molitvu. Pomolimo se. Čujo Bože našu molitvu, koju ti kao zajednica vjernika uzdižemo u vjeri uskrslog Gospodina i utvrdio nama blaženu nadu da ćemo zajedno sa svojom poginulom i preminulom braćom i sestrama uskrsnuti u Kristu na novi život, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. A sada se svi zajedno pomolimo onom molitvom kako nas se učio moliti sam Gospodin Isus Hrist. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. slava Otcu I Sinu i Duhu Svetomu, kako bjaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Pomolimo se. Bože, Oče Gospodina našega Isusa Hrista, ti si nas u svom velikom milosrđu preporodio uskrsnućem Isusa Hrista od mrtvih. Čuj našu molitvu, koju ti upućujemo za naše pokojne, preminule i poginule, koji su napustili ovaj svijet. Ivana Kežmana i Žarka Raf, i otvori svoje milosrđe, primi ih u zajednicu nebe, daruj im Gospodine. I svjetlost vječna svjetila njima. Počivali u miru Božem. Amen. Sve zajedno pozvao na svetonicu za sve naše poginule, branitelji, civili, zajedničkom svetonicu molimo za njihove duše. Pođimo u miru. Bogu hvala.
Ne brini mi mamo mila, sudbina je cijela, da je sa njom najslađe. Još kad kaže Niko moja, ja sam samo tvoja, to mi srcu najdraže. Najljepši su mi razvaleko u svijetu, kada šorom prođe stane kraj mene i srce mi majko piše. Najljepši su mi razvaleko u svijetu, kada šorom prođe stane kraj mene i srce mi majko piše. Varvaj mamo, tu kafiju staru, prozi moja dika proći će. A kada nas vidiš mamo, sretne na oltaru, znaj na meni sunce svanuće. Najljepši su mi razvaleko u svijetu. Možete živjeti
crvena, oj Rijado, granice crvena. Bravo, plesači, bravo! Idemo dalje! Pozivamo sve da dođu na plesni podi. Srce moje, ucajaše, veliko je. Oj, Zagorje, mali si, Slavonio, zlatna si, Herceg-Bosno, srce Bosno. Dalmacijo, more moje, jedna duša svoje, pozdravi ko Velebiza Dio. Velebiza, lijepa mi si. Kad me rječva moru krene, ti se sada sjeti me, mojoj pjesmi budi tema za sve one što i nema. Ajmo iste i Zagorje, podignimo sve tri boje, zagrlimo se pred svima, neka vide da nas ima. Moj Zagorje, mali si, Slavonio, zlatna ti si, Herceg-Bosno, srce ponosno. Dalmacijo, more moje, jedna duša nas dvoje, pozdrav liko Velebiza Dio. Oj, Zagorje, mali si, Slavonio, zlatna ti si, Herceg-Bosno, srce ponosno. Dalmacijo, more moje, jedna duša nas dvoje, pozdrav liko Velebiza Dio. Lijepa li si? A sada za Katu iz Siska, samo za Katu iz Siska i sve prisutne. Pozdravljam društvo iz Brkiševine. Idemo plesači. Kumove i prijatelje iz Brkiševine pozdravljam. Sve prisutne. Ovo je za našu Katu. Sjećam se kad
toga sjećam se jutra, kad si mi uplakala slena, rekla čao do sutra. Do sutra nije došlo i nikad neće doći, a ja ću pamtiti vječno tvoje uplakane oči. Sužne oči Katarine, kao neko priviđenje, dolaze mi svake noći, moje za pomirenje. Sužne oči Katarine, kao neko priviđenje, dolaze mi svake noći, molim me za pomirenje. Za moje prijatelje, kumove iz Brkišne Vidane, društvo i Šeširca ima i tu je. A i tome ko grijeh je prisutan. Za gospodina Srpaka. Za našu plantu. Moja iskra, moja krijesnica, tiho teče reka, nema više ružnog slova, ostavi svoj sam ti ja. Vedro nebo je zvijezda danica, zvijezda danica. Ljubio sam sura